Docentica doktorica znanosti Ivana Mikolašević, doktorica medicine sa Zavoda za gastroenterologiju Kliničkog bolničkog centra Rijeka i katedre za internu medicinu Medicinskog fakulteta u Rijeci, dobitnica je nagrade za znanstveni doprinos unaprijeđenju liječničke struke i profesije u 2021. u kategoriji mladih liječnika. Ja bih rekla da sam više manje svoju cijelu znanstvenu karijeru bazirala na nealkoholnoj masnoj bolesti jetre, dakle danas najčešćoj kroničnoj bolesti jetre ili kako mi to volimo u hepatologiji reći tihoj epidemiji 21. stoljeća i na temu nealkoholne masne bolesti jetre, dakle negdje od 2012. godine sam publicirala 90 i nešto radova na temu masne jetre. Ono što smo mi radili kroz ovih sad već 8-9 godina, dakle mi smo pokazali da je ta naša nealkoholna masna bolest jetre, dakle da je ona visoko prevalentna u populaciji, dakle da otprilike 25% populacije danas ima masnu jetru, da ta masna jetra dakle uzrokuje neke druge bolesti izvan jetre, a prvenstveno kardiovaskularne bolesti, kroničnu bubrežnu bolest, dakle i šećernu bolest tipa 2. I za mene ovo sigurno jedno veliko priznanje i zapravo reklo bi se vjetar u leđa za i daljnja istraživanja. I htjela bih reći da zapravo ovo nije samo moj rad, nego je to zapravo naš timski rad, dakle koji naš tim za nealkoholnu masnu bolest jetre sastoji se dakle od liječnika, specijalista i specijalizanata i naših sjajnih medicinskih sestara, dakle nas otprilike 10 koji sudjelujemo na tom radu u kontekstu masne jetre. U svojoj stručnoj i znanstvenoj karijeri objavila je preko 70 znanstvenih i stručnih radova, indeksiranih u Current Contest, Scopus bibliografskim bazama podataka, te više od 50 radova indeksiranim u drugim relevantnim bazama podataka. Prije mjesec i pol sam izabrana za dopredsjednicu, odnosno buduću predsjednicu Hrvatskog gastroenterološkog društva, čime sam zapravo postala najmlađa buduća predsjednica Hrvatskog gastroenterološkog društva je zapravo prva žena. Dosad sam bila predsjednik sekcije mladih gastroenterologa i svakako ono što vidim u budućnosti je zapravo potica znanstveni rad i više unutar Hrvatskog gastroenterološkog društva, a pogotovo u kontekstu mladih gastroenterologa.